A ako je suditi po rezultatu prvoga kruga, najtjesnije će biti u Žminju i Višnjanu. Žmin će tako birati između IDS-ovog Marka Križmana i SDP-ove Lucijane Žufić, a Višnjan između kandidata grupe birača Anđela Matića i IDS-ovog Milana Dobrilovića. Općinski načelnik traži se i u Fontani. Ovdje su u drugi krug ušli kandidat grupe birača Mladen Grgeta i IDS-ov Đankarlo Milokanović. Novu priliku u Taru traže IDS-ov Nivio Stojnić i kandidat grupe birača Enco Žužić. A u Svetoj nedelji IDS-ov i HNS-ov Vlado Klarić te kandidat grupe birača Srečko Mohorović. Mandat u Pičnu traže i ov Ivan Franković i kandidat grupe birača Branko Ružić, u Ližnjanu SDP-ova i HSU-ova Maja Cvek te i ov Srečko Ševerlica, a u Kršanu kandidat grupe birača Valde Runko te i ov Boris Babić. Na čelno mjesto općine Marčana nakon dugo godina mogao bi i DS-ov Marjan Kostešić, ukoliko pobjedi protukandidata HSU-ovog i Ladonjinog Lea Bujića. Novostari načelnici su nezavisni Neven Mikac u Lanišu, Goran Bujić u Medulinu, ids Franko Štifanić u Vrsaru, Ivan Mijandrušić u Gračišu, Emil Daus u Cerovlju, Dorijano Labinjan u Brtonigli, Enio Jugovac u Kaštelir Labincima, Franko Baksa u Lupoglavu, IDS-ovi i SDP-ovi SDP Aleksandar Krt u Oprtlju, Dalibor Macan u Svedvinčentu, SDP-o Denis Kontošić u Barbanu, SDP-ova i hsu -ova Ada Damjanac u Fažani, HSLS-ov Sandro Jurman u Kanfanaru, HDZ-ov Mario Bratulić u Svetom Petru u Šumi te kandidat grupe birača Edi Pastrovikio u Balama. U načelničko fotelju prvi puta sjeda kandidat grupe birača Tomislav Pahović u Motovunu, SDP-ovi Marko Ferenac u Vižinadi, Goran Hrvatin u Tinjanu, i DS ovi Marko Ljubešić u Svetom Lovreću, Gloria Paliska-Bolterstein u Raši, Alen Rosić u Karojbi i Klaudio Stokovac u Grožnjanu. Općine Opertalj i Gračišće imaju načelnike Aleksandera Krta i Ivana Mijandrušića s najviše načelničkog radnog staža u Istri. Najveća se izlaznost bilježi u Lanišću. Ona iznosi gotovo 74%. Listu s jednim kandidatom za načelnika bilježi Svedvinčenat, Lupoglav, Kaštalir Labinci, Kamfanar i Sveti Petar u Šumi. Isključujući one koji su bili jedini kandidati, najbolji rezultat Isključujući one koji su bili jedini kandidati, najbolji rezultat je postigao Emil Daus u Cerovlju.